sam jednako kao i dvoje dijete kada sam ušla u dvoranu i počela trenirati taekwondo. Sjećam se svog prvog ulaska u dvoranu, svog prvog natjecanja, detalja nekih nebitnih stvari, stvari koje su za mene velike. Kada tvoje dijete uđe u moju dvoranu, to postaje i moje dijete. Znam da mi ne zamjeraš što upotrebljavam riječ moje, jer nadam se da znaš koliko sam vezana za tvoje dijete. Znaš li koliko me puta zabunom nazvalo mama, a da ne kažem da sam čula i tata? Svaki dan smišljam kako da poboljšam tvoje dijete, kako da mu pomognem da pobjedi sebe. Ponekad mu pomažem i u ljubavnim problemima, a jednom je reklo u suzama da ga tata ne voli. Znaš li da sam mu objasnila da je krivo shvatilo tatu i da ga tata zapravo jako voli? Znaš li da je prestalo plakati? Znaš li uopće koliko puta je plakalo? Znaš li da ti nikad neću odati tajne koje mi je tvoje dijete povjerilo? Postoji razlog zašto to dijete želi ići na turnije, boriti se. Nemoj kočiti to dijete. U toj dvorani se tvoje dijete gradi i raste. Znaš li koliko tvoje dijete uči da treba podržavati svoje prijatelje? Sigurno ti je dijete puno puta reklo da mu se ne da ići na trening. Vani se svi igraju, lijepo je vrijeme, možda je i umorno od drugih obaveza. Da li si mu rekao da razumiješ da mu se nekad neće dati, ali da je ispravno da ode i tada? Da li si mu rekao da će mu to jednom puno značiti, pomoći u životu? Mora li se tvoje dijete pitati da li će mama ili tata biti ljuti što sam izgubio? Ili bi trebalo neopterećeno doći tebi poslije bilo koje situacije po zagrljaj, utjehu ili pohvalu? Svaka medalja koju objese negdje doma pričat će vašu priču. Hvala ti i što si meni kao trenerici prijatelj, jer ja tvojem djetetu želim pomoći. Za to te trebam, a tvoje dijete treba tebe još više. Spremna! 10! Ruke! Bravo!